Slavi se praznik rada. Zaprešićani ga proslavili velikom rošteljadom u Novim Dvorima. SDP već tradicionalno na Zaprešićkoj tržnici dijelio grah, a dan uoči 1. maja u centru podignut majuš. Krenuli su radovi na sanaciji opasnog nadvožnjaka u Krapini. Završetak se planira 15. lipnja. Poštovani gledatelji, dobar vam dan. Praznik je rada, a brojni građani već tradicionalno slave ga roštiljanjem, pa je i ove godine u Zaprešiću održana velika zajednička roštiljada. Za sve su osigurani roštilji i ugljen, a birali su se i najbolji roštiljmajstori. Zaprešićka roštiljada i ove godine privukla brojne građane u Nove Dvore, koji su tu odlučili proslaviti praznik rada. Je li vam ovo prvi put u Novim Dvorima da slavite 1. maj? Ne, drugi put. Drugi put, prošle godine bilo jako dobro, klinci se igrali na puhanci, muzika, druženje, odlična priča. Ovo nam je već treća sezona. Tako, i četvrta čak. Da. I svake godine sve bolje. Zašto dolazite ovdje? Priroda, druženje, klopa dobra, zabava. Klinci imaju razne aktivnosti, što nam je super. Bes nam je tu i on uživa. Savršeno. Inače smo u stanu, tako da nam je ovo savršeno. Lokacija mi je super zapravo u Novim Dvorima, jer nema puno ljudi tu preko tjedna, uvijek zapravo su svi šeću ili trče, evo danas zapravo svi roštiljaju i zabavljaju se. Iako je ispred Jelačićevog dvorca ostatak godine zabranjeno roštiljanje, na 1. maj Novi Dvori postaju mjesto za druženje s obitelji i prijateljima uz jelo i piće te brojne zabavne sadržaje. Pa jako nam je lijepo i zabavno, ima raznih igra koje se tu mogu igrati, možemo trčati, tu ima raznih ovih sprava, ima tobogana, osim toga je velika livada po kojoj možemo igrati graničar, badminton, odbojka. Svake godine je ponuda sadržaja sve veća i veća. Ove godine imamo natjecanje u roštilju za 10 ekipa, imamo živu glazbu cijeli dan, zabavu za djecu, na pohance, igraonice, atletika, a svi ostali građani koji žele sudjelovati mogu donijeti svoje meso i osigurani su im javni roštilji. A ne bi to bila prava roštiljada bez izbora najboljih roštiljmajstora. Tako se i ove godine 10 ekipa natjecalo za ovu laskavu titulu. Evo i ove godine pripremamo taj naš roštilj, ali imamo i jedan specijalni dodatak ovdje za nas. Može se ovdje vidjeti pored našeg vozila prenamjena jednog našeg starog, jedne potkolice koja u sebi imala 500 kila praha, pa smo je prenamijenili u jedan pokretni roštilj gdje bi htjeli impresionirati sve ostale da vide da i vatrogasci se ne bave samo gašenjem požara, već evo spaljuju pod kontrolom na jednu stranu. Kakav rezultat očekujete? Pa evo, očekujemo pobjedu. Pripremili smo sve svoje najbolje djelatnike da se potrude koliko god mogu i da prikažu vatrogasce u najboljem svjetlu. Iz godine u godinu roštiljada privlači sve više građana, pa nema sumnje da će se ova vesela tradicija nastaviti i u budućnosti. Zaprešićki SDP i ove godine nastavio tradiciju i sugrađane počastio prvomajskim radničkim grahom i pivom. Podijeljeno je nekoliko stotina porcija, a ovaj običaj zaprešićki ogranak SDP-a njeguje već više od 20 godina. U skladu s SDP-ovom tradicijom povodom praznika rada i zaprešićki SDP svoje građane počastio kuhanim grahom i tamburašima. U veseloj atmosferi ipak se nisu mogle zaobići i gorke teme, poput sve lošijeg položaja radnika u Hrvatskoj. Ja mislim da baš neki napredak nismo postigli. Trebalo bi biti bolje. Trebalo bi se potruditi ova naša vlast, vlada, malo pridodaje važnosti radniku. Mnogo bolje prije bio. Radnik se prije poštivao, a danas je radnik broj. Ovogodišnji praznik rada doslovno prolazi u borbi za prava radnika. I dok se guštalo u ukusnom grahu, predsjednik zaprešićkog SDP-a Denis Bekić pozvao na potpisivanje za inicijativu 67 je previše. Prije svega građanima želim čestitati praznik rada s nadom da će nam sljedeće godine praznik rada biti puno bolji i puno sretniji. Ove godine praznik rada je u znaku borbe hrvatskih građana za ravnopravnost sa ostalim građanima Europske unije. Ne možemo biti ravnopravni sa građanima iz zapadnog dijela Europe sve dok nam je zdravstveni sustav u kolapsu, dok nam je mirovinski sustav u kolapsu, sve dok se naše mlade tjera da rade
i zarađuju svoj kruh u Irskoj, u Njemačkoj, dok se nas koji radimo tjera da radimo do 67. godine. Činjenica da će današnji mladi morati raditi do 67. godine ne prolazi bez kritike ni među onima koji su svoju mirovinu već zaradili. Ne može da radi do 60, a ne do 67. Inicijativa je dobra. Nismo narod koji možemo doživiti tih 67 godina. Previše smo iscrpljeni. Izlaz bi mogao donijeti eventualni referendum radi kojeg se potpisi i prikupljaju, za što je potrebno prikupiti gotovo 380 tisuća potpisa. A uoči samog praznika rada, gradska četvrt Zaprešić centar organizirala je podizanje majuša, drvo bukve sa jelom ukrašenom vrpcama i zastavama. Podizanje nije moglo proći bez prigodne proslave, pa su tako građanima podijeljene i kobasice. Dan uoči praznika rada na Zaprešićkom trgu žrtava fašizma podiže se majuš, bukvino drvo s ukrašenom jelom na vrhu. Podižemo majoš koji nagovještava dolazak dobrog vremena, radove u vrtu i na dolazeći praznik 1. maja, praznik rada. Mi smo kao i svake godine, okupljamo se u sve većem broju i želimo da se svi skupa dobro proveselimo i da se družimo. Iako ova tradicija nije izvorno zaprešička, iz godine u godinu postavljanju majuša svjedoči sve više građana kojima je to prilika za druženje uz prigodni glazbeni program. Nisam puno puta, zadnjih 5-6 godina sam tu prisutan, uvijek lijepo je. I mislim da je to jedna dobra tradicija, da je to jedno dobro druženje, da je to jedno dobro ova vremena kad su svi na telefonima, Facebookima, raznim mrežama, da ljudi malo izađu van iz svojih domova, da malo vide naše mađaretkinje prekrasne, da vide našu limenu glazbu, da se malo svi skupa podruže i međusobno druže. Veseli me da je danas bilo zaista sa nama i podost naših sugrađana. Na taj način zapravo odajemo i počast i borbi radnika za njihova prava, te stoga jasno koristim priliku da svim našim dragim sugrađankama i sugrađanima čestitam 1. svibanj, međunarodni praznik rada. Postavljanje majuša nije jednostavno, no da bi se ovaj običaj nastavio, iz godine u godinu brinu se zaprešički komunalci. Kad se tiče same postave majuša, to je proces od nekih 2 dana, sigurno posla, jer znači prvo se stablo mora orezati sve grane, mora se srušiti, mora se dostaviti, oguli se kora, zatim se sve ukrasi, postavi se i na kraju evo, dizanje u 6 popodne. Nakon što je majuš podignut, za sve građane organizirano je i malo druženje uz besplatan obrok. Krenuli su 730 tisuća kuna vrijedni radovi na sanaciji nadvožnjaka na Zagorskoj magistrali u Polju Krapinskom. Investitor su Hrvatske ceste, a sve bi trebalo biti gotovo do početka turističke sezone. Nakon havarije koja se na Zagorskoj magistrali dogodila prije 4 godine, kad se urušio most, krenulo se u rekonstrukciju većine dotrajalih mostova na području grada Krapine, pa je tako na red došao i ona između Polja Krapinskog i Mihaljekovog Jareka. Njih se nije ulagalo od kad su izgrađeni, neki još i sredinom prošlog stoljeća, pa eto isto tako ovdje na Zagorskoj magistrali, od kad je magistrala 60. godina izgrađena, nije se ulagalo u objekte i vidjeli smo da objekti već imaju ozbiljne pukotine na sebi, da su u prilično lošem stanju. Također jedan objekt koji evo vidimo na oko da je u također lošem stanju, to je ovaj objekt na dakle ovaj nadvožnjak ovdje kod u Polju Krapinskom kod sajmišta na jednoj za grad izuzetno frekventnoj cesti, što se evo može vidjeti da je velika frekvencija automobila. Vrijednost radova koje su u potpunosti financirale Hrvatske ceste je 730 tisuća kuna, dok je rok izvođenja 2 mjeseca. Mi smo u jednom višegodišnjem procesu rehabilitacije objekata gdje smo za dosta objekata započeli sa izradom projektne dokumentacije, uključit će i tunele i sanacije pokosa na D1, pa je tako D1, ajmo reći, modernizirano u zadnjih par godina i nastavljamo te projekte dalje sa izradom projektne dokumentacije i sanacijama da bi cesta bila sigurnija i
da bi mogla prihvatiti ovaj moderni promet, znači veći tranzit, veće opterećenja i kako bi je sačuvali za daljnju eksploataciju. Pored ove, nedavno je započela i rekonstrukcija nadvožnjaka kod separacije na Zagorskoj magistrali, a trenutno je u izradi projektna dokumentacija za most na županijskoj cesti koja ide od Lepajaca prema Krapinskim Toplicama. Bilo je to sve u današnjim vijestima. Želimo vam ugodan ostatak dana i lijep pozdrav!